Firenca, Piazzale Michelangelo. Šta te sputava, srce moje, da ne progovoriš iz dubina, kao orgulje skrivene u crnom lišću noći? Noćas gledaš kako se odražava u Arnu red svjetiljaka firentinskih. Zar nisi o tome davno sanjarilo u djetinjstvu, dok su nad glavom drhtale zvijezde u vinogradu? Noćas gle kako osjećaš vjetar što doljeta sarna, sa rijeke koju gledaš otvorenim očima, a mogo bi je rukama grabiti kao vodu s potoka u Rastušju. U Rastušju je mati, moja mati i moje sestre i kuća. Jeste li spremile ljetinu, vas tri koje ste same ostale kod starinske kuće mojih djedova, čuvajući oganj da ne zgasne med zidovima doma koji ostaviše muške ruke? Gledao sam danas u San Lorencu zoru koju stvoriše ruke u tamnim tišinama mutnoga stoljeća. Bez prestanka mislim na ruke te i ne mogu da vjerujem da su zaista mrtve ruke. Oprostite mi, gospodine Michelangelo, što ja raskidane misli ređam nevješto u tihe rečenice. Vi možda već znate da sam ja pjesnik iz Hrvatske koji ne može da vjeruje da su vaše ruke mrtve ruke. Mislim na moje polje koje su neznane ruke požnjele. Spavaj, srce moje, i ne slušaj muziku u gostionicama, i ne uzdiši, i ne plači nad rijekom sa svjetlima. Ruka će sigurno ugasiti svjetiljke. Spavaj, srce moje, vjetar i zlato i kosti i pepeo. Spavaj.